Kurelić, iza je kolega Pavela, pa kolega Vidoto, pa kolegica Rinčić. Pa idemo onda dalje, ne, da sad previše ne zapisujem. Lijepi pozdrav još jednom svima. Moj je nono bil jako dobar čovjek. Bio je dobar, bil je pametan, bil je mudar. I sva što sam pametnoga i vrednoga u životu naučilo njega. Puno sam njegovih savjeta čuli, puno sam ih poslušao. Jedan koji nisam poslušao je da se Okanin pizdari od politike. Pa sada, ono što je on govorio, uvijek je bilo ovako. Naša zemlja ti je takova da koji god kamik obrneš, spodnja ga ćeš naš dreke. Svi znate će dreke. Sve oko projekta Mrtvaška, od pripreme do pokušaja realizacije, jedan je veliki drek. Da ne kažem sranje, pa da budem bezobrazan, pa da dobijem opomenu. Pa u redu. Pa tako je jedan veliki drek i ovo izvješće ovog povjerenstva. Kako god sranje ili drek, možete mi slobodno dati opomenu, najbitnije, po mom mišljenju, bilo naći one najodgovornije, a to su nalogodavci. Kada istražujete jedan narkokartel, cilj je valjda srušiti vođu narkokartela. A ne malog dilera ili narkomana. Situacija, ja sam zamolio samo da biramo ove riječi. Nećemo više onda spominjati drek. Evo ga, hvala, hvala vječno. Kažem, kada istražujete jedan narkokartel, cilj vam je srušiti vođe narkokartela, a ne malog dilera ili narkomana. Pa onda mislim da kada istražujete rad političkog kartela, cilj nam mora biti srušiti glavu, a ne nebitne pojedince. Mislio sam mojim izlaganjem napasti kolegu Petkovića, jer je insistirao na osnivanje ovog povjerenstva, kako bi on i njegova stranka imali ispriku za izglasavanje proračuna Primorsko-goranske županije, a znao je da u izvješću ne može napisati ništa. Ali onda sam shvatio da mi ga u principu žao, da upravo ovim izvješćem i svojim istupom na ovoj govornici postoji još jedan nebitan pojedinac. Tako da neću gubiti vrijeme na njega, niti na ovo izvješće dalje. Vratimo se na glave političkog kartela o kojima sam počeo pričati i nalogodavce u procesu izgradnje i propasti projekta Mrtvaška. Glavni organizator ovog zločina pohoda na građane Ilovika, pohoda na županijski državni proračun i proračun Europske unije, je predsjednik upravnog vijeća županijske lučke uprave Mali Lošinj, Loris Rak. Istaknuti županijski vijećnik, nekada i predsjednik kluba vijećnika te stranke, danas je poznat u javnosti kao stečajni upravitelj Uljanika. Čovjek je to koji je odlučio svemu kad je u pitanje pomorsko dobro u ovoj županiji. On je alfa i omega svakog natječaja, svakog veza, svakog mula, koji se u našoj županiji dogovara, iznajmlje ili gradi. Recite mi, gospodine Petković, zbog čega njegov nalaz u povjerenstvu niste praktički ni spomenuli. Ne morate, niste smjeli. Neću više ni o predsjedniku upravnog vijeća, jer njega ovdje sada nema. Nije imao hrabrosti vjerojatno doći. Preću odmah na poantu. Imamo propali projekt od 80 milijuna kuna. Imamo 2 godine mučenja ljudi sa otoka Ilovika. Imamo uništenu lučicu koja živo znači tim ljudima. Imamo hrpu nezakonitosti i potencijalnih kriminalnih radnji u pripremi i provedbi projekta. Imamo organizirano maltretiranje i hapšenje građana Ilovika. Spregu lokalnog SDP-ovog i nacionalnog HDZ-ovog političkog kartela. I sada vi mi ne recite kao županijski vijećnici da li normalno da za ovo niko neće odgovarati. Hoće li pasti glave ili će pasti nebitni pojedinci? Hoće li ministar Oleg Butković, ko glavni u ovom celom procesu što se tiče dodjele novca, dati ostavku? Neće. Hoće li ministar Butković razriješiti glavnog tajnika u ministarstvu Josipa Bilavera? Neće. Hoće li župan dati ostavku jer on je taj koji je imenovao upravno vijeće županijske lučke uprave i Loris Raka na čelo tog upravnog vijeća? Neće dati ostavku. Kao što neće dati ostavku ili dati ostavku tom istom predsjedniku upravnog vijeća Lorisu Raku. Taj isti predsjednik upravnog vijeća neće naravno dati ostavku ni ravnatelju kojeg je izabrao, to je Filip Balija. Zato što su svi međusobno povezani. Niko na kraju ove priči, barem što se nas tiče, odnosno našeg nekakvog vrijednostnog suda, ili suda svih onih koji su uključeni, neće na kraju odgovarati. Je li to u redu? U cijeloj ovoj priči ja sam običan nebitan pojedinac. Niti će ovo moje izlaganje mediji prenijeti kako treba, niti će ga ozbiljno shvatiti građani, niti će ga čuti oni koji bi ga trebali čuti. Pa možda i nema baš previše smisla da raspravljamo o ovoj temi.
pokažite lijepo tu spregu SDP-a, HDZ-a i možemo u ovoj županijskoj skupštini izglasati ovaj zaključak koji ne zaključuje ništa osim da smo slabo komunicirali i idemo dalje s radom. A tko zna, možda ured europskog tužitelja ipak nešto čuje o toj mrtvaške, pa možda dobijemo neku drugu sliku. Hvala. Ja zahvaljujem kolegama Friči, vi ste se javili Šah, ako sam dobro pratio, pa kolega Buturac. Hvala predsjedniče, govorit ću u ime kluba pa ću, se nadam biti svima po ukusu za razliku od kolege Kuralića, što inače nije moj stil možda. I probat ću govoriti konkretno o ovom izvješću. Otprilike nešto kao kolegica Rinčić i drago mi da smo primijetili isto. Dakle, mi smo vijećnici koji su bili izrazito zainteresirani za ovu temu za razliku od većine i mogu samo primijetiti na početku da povjerenstvo nije imalo potrebe nikad nas kontaktirati, a imamo informacija kojih ovdje nema. I zapravo ovo izvješće sadrži manje podataka nego što je jedna naša presica sadržavala, a bilo ih je više. Ono što mi je upalo u oči, isto kao i kolegici, je, i to moram priznati tek danas, kada se ovdje pojavila ova brojka, točka, izvješće, svi zovemo izvješće o Mrtvaškoj, izvješće o projektu Mrtvaško, ovo je izvješće o okolnostima raskida ugovora o dogradnji luke Mrtvaška. Iako je zapravo nešto glavni propust ovog izvješća, je što ne utvrđuje okolnosti raskida ugovora. O raskidu ugovora se vrlo malo zapravo utvrđuje. Zapravo se samo raskid ugovora spominje u kronologiji kao jedna crtica koji je to datum raskida. O samim okolnostima ništa, o izvođaču ništa. Nemamo čak ni informaciju je li izvođač bio pozvan na povjerenstvo. Imamo samo informaciju da ministar nije odgovorio da li je bio izvođač, da li je bio projektant pozvan uopće. Znamo samo da nisu bili, ne znamo da li su pozvani. Zapravo ova činjenica vas možda amnestira od nekih drugih propusta izvješća, jer ako uzmemo da se trebalo govoriti o okolnostima, onda se o mnogo čemu drugome nije trebalo govoriti, što nedostaje u izvješću po mom sudu, kada govorimo o temi Mrtvaške. Ali to je i bio razlog zašto nismo podržali sa naše strane u akciji mladih uopće formiranje ovog povjerenstva sa ovim naslovom, jer smo smatrali da se neće ništa riješiti, da ćemo samo misliti da nešto rješavamo na određeni period i odgoditi raspravu. Dakle, toliko o okolnostima. Više o okolnostima ovdje ni nema. Drugo, ono što je rekao na početku kolega Petković je da su se htjeli zadržati na političkoj odgovornosti i zato nisu ulazili u nekakve druge kvalifikacije. Dakle, nije trebalo, imate pravo, nije trebalo ulaziti u nekakve druge istražne radnje, ali gdje je politička odgovornost u ovom izvješću? Upravo o tome ste govorili i manje nego o drugim stvarima. Dakle, neke druge stvari se mogu nazriti da bi mogla postojati nekakva kršenja zakona u nekim etapama, ali o političkoj odgovornosti se najmanje radi u ovom izvješću, jer se ne radi uopće. Jer se, kako ćemo vidjeti kasnije, kad dođem do točaka zaključka, tamo generalne kvalifikacije koje se ne tiču nikoga, koje ne utvrđuju ničiju odgovornost. A mogle su, jer je to samo sljedeći korak u logičkom zaključivanju. Dakle, da krenem samo sadržaj izvješća. Dakle, ono što sam već pomenuo, nisu obavljeni razgovori sa svim ključnim dionicima, a mi nismo obaviješteni osim ministra, odnosno ministarstva, tko je sve još bio pozvan, a da se nije odazvao, ako takvih ima. Mislim da je propust u oba slučaja da se to navede, ali je svakako propust da se nije moglo razgovarati sa projektantom i sa izvođačem. A opet, o izvođaču je tema, kako je to on raskinuo i zašto. Nismo dobili informaciju, recimo, da li je možda županija netko tužen od tog izvođača, da li se potražuje naknada nekakva troškova i slično. Dakle, već tu imamo problem u samoj količini informacije. Kao što sam rekao, više informacija imam osobno o nekim stvarima. Ono što mi još upalo u oko, kad se tiče svih ovih, iz ovog tekstualnog dijela, dakle, mimo samog mišljenja na kraju, neke oprečne informacije iz izvještaja nisu prepoznate, odnosno nisu analizirane nije svraćena pozornost na to da postoje o nekim detaljima, o nekim okolnostima te nepoklapanja između onih koji su dionici. Dakle, ne slažu se svi, a nismo utvrdili što je i tko se, ako se ne slaže, zapravo tko govori neistinu. Preći ću sada na kraj, dakle, na same zaključke. Prvi zaključak koji kaže da je problem komunikacija,
prvo pitanje odmah između koga? Nije navedeno, nego generalno komunikacija. Između koga? Ako je problem u komunikaciji, barem mora biti dvije strane, a onda je obično barem u jednoj problem, pa da se onda navede. Pa onda postoji odgovornost jedne ili obje strane. To nije navedeno, to nije analizirano, a to je se može zaključiti već u sljedećem koraku. Dakle, tko je činio problem od tih dionika, tko je bio zadužen, pa je to njegov propust za komunikaciju. Dakle, vi navodite u tom zaključku da treba odrediti u buduće nekoga za komunikaciju, a navodi se da je za komunikaciju odgovoran bio ravnatelj. Da nije bilo druge osobe određen za komunikaciju, a on je vodio komunikaciju. Dakle, eto, prva mogućnost da se nekoga, da se nekom kaže da je za nešto bio odgovoran što je problematično. Dakle, problem komunikacije, kao što je kolega Vidotto lijepo rekao, je opet ne ključan razlog za išta, to je manifestacija nekog problema. Komunikacija je posljedica, a ne glavni problem. Dakle, zašto imam problem u komunikaciji? Ja o tome imam svoj sud, na kraju ću ga izreći. Vrijeme je bilo drugi, odnosno rokovi su bili drugi zaključak, u vremenu je problem. Ako je nešto u vremenu problem, to nisu kratki rokovi bilo čega. Rok od 2018. do 2021. dok će ljudi saznati da je 2018. izmijenjen projekt, je jako dugačak rok, ne kratak. Ako je u nečemu vremenski problem, to je trebalo analizirati kada su zapravo počeli radovi, a kada je dokumentacija izrađena, jer se komuniciralo od županijskih institucija, od župana, od ravnatelja lučke uprave, kako se ne može formirati gradilište, a gradilište je prije toga postojalo i nešto je već izgrađeno. I to smo uvijek upućivali na to, to je trebalo riješiti kada smo tražili neku dokumentacije građevinske, u nekom periodu kada su radovi već obavljeni, nije ta dokumentacija postojala, kasnije se pojavila. To je pitanje za institucije istražne. Da li je nešto antidatirano i slično. Nadalje, dakle, taj period od 2018. do 2021. Je vremenski period kada se nešto moglo iskomunicirati, a nije, da spojimo ta zaključak 1 i 2. Vrijeme nastanka problema također treba detektirati. Dakle, vi ste naveli od početka do kraja cijeli tijek kada je nastao problem. 2018. sa izmjenom projekta koji je neprikladan. Treći zaključak je ono što je zapravo jako korisno iz ovog izvješća. Dakle, ja ću povući svoje mišljenje da je ovo nije vrijedan dokument, da ovo nam ništa ne donosi, jer je treći zaključak da ste utvrdili činjenicu koju svatko vidi, ali ste vi morali otići tamo formalno da nam kažete, jer je moje riječi se nije moglo vjerovati, da tamo nije dovedeno gradilište u prvobitno stanje. Ali zašto nedostaje već sljedeći korak u logičkom rasuđivanju? Ako nije dovedeno u prvobitno stanje, onda one osobe koje su utvrdile i one institucije koje su utvrdile da su dovele lokaciju u prvobitno stanje su lagale, to nije ružna riječ, to je ružna činjenica, ružna istina. Lagale, a to su ne samo da su institucije, nego su upravo one koje su u našoj nadležnosti, koje su nama odgovorne. To je župan, glavom i bradom, s imenom i prezimenom, i to je Filip Balija, koji su tvrdili da su doveli stvar u prvobitno stanje. I ako ste utvrdili da nije dovedeno, koliko je trebalo još da se zbroji 2 i 2? Ja bih tome pridodao samo, i onda bi taj izvještaj možda imao smisla, da je zapravo postojao četvrti zaključak, a to je detekcija tog korijena problema o kojem sam pričao. Već izmjena projekta 2018. godina, Rak i Balija stupaju tada, 2017. zapravo točnije stupaju na te dužnosti. 2018. prvi puta se pojavljuje 2 metra visine u tom novom projektu, što je problem. Prvi puta taj projekt skače sa 3 milijuna i nešto, lagano se penje, onda sa 3 milijuna i nešto eura skače na, odnosno 25 milijuna kuna na 80 milijuna kuna. I prvi puta taj projekt neće više biti fazan. Tada nastaju problemi. Što nema faznosti projekta, što je riva 2 metra i što je tu ogromna količina novca. E pa tu možda postoji trag za te druge institucije istražnog tipa da se nađe motiv. A onda svi problemi komunikacijski slijede zato što se ne može priznati zbog čega je toliko megalomanski projekt. Zbog čega se neće sada mijenjati da se nešto čačka. To naravno ne može ovo povjerenstvo utvrditi, ali može konstatirati da je tada nastao problem, da će biti raskinut taj ugovor zato što taj projekt više nije prikladan, zato što taj projekt od 2018. nije dobar za građane, zato što taj projekt za koji će oni 2021. saznati
nije onaj za koji su mislili da se započinje graditi, da će njihova linija biti izmještena, da će nestati, da će ta riva biti neprikladna za daljnju upotrebu ikad. Koji su točno motivi? Da li samo tih 80 milijuna eura i nekakav postotak, da li nešto drugo, treće, to mi ne znamo, da li nekakva, da li ta cesta, da li nekakva prenamjena zemljišta, to će netko drugi, nadam se, otkriti. Dakle, pitanje motiva će valjda riješiti oni koji to istražuju, a istražuju. I kad kaže kolega, evo ovo nije u ime kluba, u osobno ime, mislim da stvarno bi trebali, da, svi, kako kaže gospodin Mafrići, svi iz SDP-a osjećati susramlje, a kako kaže kolegica Adelina Kunst, netko je znao bolje, netko zna što se to desilo, pardon, a danas ga nema, znakovito, kolega Loris Rak. Evo, hvala. Kolege, iz izvršne vlasti bi molio da, ja bi molio samo ne iz klupe, jer onda ćemo doći na tu razinu. Ja bi molio iz klupa izvršne vlasti da se ne dobacuje. Idući se je javio kolega Butorac, a kolega Matić za raspravu ili raspravu? Ok, onda kolega Butorac pa kolega Matić. Lambaša pa kolega Bilepić. Kolega Mario Olimpijević, izvolite. Dobar dan, pozdrav i poštovanje svim prisutnima. Pa htio bih samo kratko par riječi, budući da je dosta govornika bilo s kojima dijelim svoje mišljenje i onih kojima je dijametralno suprotno. Ono što bih htio naglasiti, to sam naglasio kada smo formirali povjerenstvo, sam mislio da jednostavno će se po onoj staroj, kad ne želeš riješiti problem, osnovi komisiju, desiti takva situacija koja se dogodila sad sa odmakom od skoro godinu dana, kojima nismo pričali o Mrtvaškoj i tim problemima, budući smo čekali mišljenje povjerenstva. S postavkom da će se konsenzusom donijeti mišljenje, je u principu odrađeno sve kako treba, jer s obzirom da, kako je predsjednik komisije Orjan rekao, da je svako imao svoje mišljenje, teško je bilo vjerojatno dobiti konsenzus, tako da smo dobili jedan kronološki prikaz događaja u kratkom vezano za projekt. Više od toga nismo mogli ni očekivati ako se radilo o konsenzualnom stavu četiri različite osobe, četiri različite političke opcije, da zaključak bude nešto što je unisono. S time mislim da smo izgubili vremena, budući da je taj projekt očito prouzročio nekakve štete, prouzročio je neke, možda vjerojatno očekujem i sudske procese koji će ići nakon toga vezano za barem nadoknadu štete, ako ne nekakve druge pravne akcije koje će se ticati dionika koji su bili unutar svega toga. Ono što mene najviše boli je to što imali smo jednu divnu priču spletom sretnih okolnosti da se jedna stara luka igrom slučaja počela koristiti od strane i Lovčana za kraći i brži put do svog otoka. I ovaj projekt je u principu mogao njima omogućiti puno bolje uvjete, jer to, nemojmo zaboraviti, je jedan od rijetkih naših otoka koji je imao prirast broja stanovnika. A mi smo zapravo kao županija, kao ljudi koji predstavljaju sve birače, odnosno građane ove županije, odlučili njima zagorčati život. I ono što je kolega Matić govorio, da, ključno o tome stvar, ovo je povezivanje otoka, to je Malog Lošinja, a ne Ilovika. Oni su tu bili sporedni, a oni su zapravo jedini koji su taj dio terena zapravo koristili do tad. Po meni je biti žalosno da mi svi ovdje sjedimo zato što je neko na Iloviku, Fužinama, Rijeci ili negdje glasao za neku od političkih opcija. Imali smo sve konce zapravo u svojim rukama s te strane što imamo, znači, ljude i njihove potrebe na terenu, nas ovdje koji su oni izabrali, samo da se zna ovoga, evo recimo akcija mladih je na Iloviku za gradsko vijeće Malog Lošinja imala ravno jedan glas i legitimno. Ali to ne znači da ne bi trebali gledati njihove želje. Mislim da bi primarno trebali krenuti od fokusa lokalnog stanovništva i što znači to za njihov život. Oni su imali maksimalni motiv da ukažu na nepravilnosti. Političke strukture upravljanja županije, znači lučke uprave i ostalo, naravno proizlaze iz
toga da onaj ko svoji vlast tamo imenuje upravna vijeća svoje istaknute članove kadrove, da li se radilo o koaliciji ili o jednoj stranci, koji kasnije biraju na natječaju ravnatelja koji slučajno ima istu stranačku iskaznicu SDP-a. Ali, i oni bi trebali pokazati odgovornost prema građanima koji glasaju ili ne glasaju za njih ili u manjem ili većem dijelu, da ne radimo štetu, odnosno da dolazimo do toga da smo ovdje sad svi gubitnici, jer propali su novci koji su se misteriozno pojavili za jednu malu uvilicu koju niko prije nije primjećivao, koja je onda postala mega projekt za velike trajekte koji će tu dolaziti i odlaziti, dok ljudi sa Ilovika nisu izgubili svoju direktnu vezu sa kopnom koja im se igrom slučaja ukazala i zbog čega je otok počeo prosperirati. Bilo je logično, ako se tako građani stave na noge, da se oni osjećaju čak i životno ugroženi u smislu svog daljnjeg opstanka na svom otoku. Ali me onda sad čudi sljedeće stvari koje naravno nigdje nisu spomenute. Ko je slao zaštitare na građane? Iste one koji ih biraju i postavljaju, jer neposredno gledajući, ako izaberu nas ovdje, mi stavimo vijeća lučke uprave, oni izaberu ravnatelja, on upravlja za nas. To je za njih, ne za nas. Mi smo samo jedno sredstvo koje volju građana provodi u ovom parlamentu. Nismo saznali ko je odgovoran za te sukobe koji su se desili više puta. Mislim, najlakše reći građani, ali oni su jedini zapravo imali motiv da kažu ono što njih muči. Nekog iz Gorskog Kotara, Liburnije ili grada Rijeke nije pretjerano bitno da li će ta mrtvaška imati 2 metra rivu, 1,20 m, da li će tu stajati rekti ili će se tu koristiti kao ribarska lučica. Nismo dokazali ništa, osim toga da smo kompletno nesposobni, čak i pronaći ko je kriv. Po ovom, loša komunikacija je kriva za sve. Imali smo prvu točku danas, SOS. Znači, u većini slučajeva zlostavljanja krene sa lošom komunikacijom. A ko je kriv za nju? U slučaju zlostavljene žene pretpostavljamo da je muškarac kriv, jel? A rat u Ukrajini je vjerojatno isto krenuo nekom lošom komunikacijom između dvije države. Loša komunikacija je samo nekakva rečenica koja nam ne kaže zapravo ništa. Ko je loše komunicirao? Ovdje je bilo čak i neistinitih komunikacija kroz trajanje, ali nismo ni to utvrdili. Ko je govorio neistine u svojoj komunikaciji? Nismo se pomakli nigdje i žalosno je u principu što ovaj slučaj, ako se ne ukaže na pogrešku ljudsku, političku, drugih utjecaja, što je pričao gospodin Butorac, van samih političkih i upravnih procesa, jednostavno ovoga ne znam kako možemo ići na bilo koji drugi projekt kojih će biti puno većih nego što je ovaj tu. Hvala. Evo, hvala. Hvala, da li se još neko javlja? Izvolite, možete se uključiti u raspravu, kolega Bojan Kurelić, drugog kruga, izvolite. U principu je vrlo zanimljivo da od svih stvari koje su se dešavale na toj mrtvaškoj, vama je najviše zasmetao moj drek. Nije vam zasmetalo spominjanje korupcije. Ja ozbiljno protestiram. Znači, zaštitite dignitet županijske skupštine. Ovo je prešlo svaku mjeru. Kada neko glasni kolega, molim vas, jednice. Da se drže, a ovaj prostači cijeli dan na današnjoj skupštini, da ste vi morala čovjek, vi biste sada dali ostavku. Kolega, prošli put ste pola skupštine nazvali budalama, pa smo prešli preko toga. Ne, između pola skupštine, evo, sad nastavljate, u biti ste potvrdili to. Sačuvajte dignitet skupštine, to vam je posao. Upravo vam to govorim, molim vas. Izvolite, ja apeliram ja apeliram i mislim da je tu neko jako dobro rekao, svako govori o sebi, ja apeliram na kolegu da te riječi ne koristi. Još jednome. Apsolutno ne. Evo, izvolite. Možda vam zvuči to grubo, ali ono što se dešavalo, tako drugačije se ne može nazvati. Dapače, može se nazvati puno, puno, puno gore. Ali nemojte se sekirati, kad se bude uspostavljalo povjerenstvo za propast projekta ribarske luke na Krk, onda možete doći ovdje i moralizirati drugima.
slobodno sjećate susramlje. Idem ja dalje na temu jer provokacije neću reagirati iz klube. Znači, prva i osnovna stvar je pitanje odgovornosti. Pitanje odgovornosti. Znači, pitanje odgovornosti kod Ribarske luke na Krku je ustanovljeno. Pitanje odgovornosti kod Mrtvaške nije ustanovljeno. Bez obzira na ove zaključke ili mišljenje povjerenstva kojim se aludira da je neko odgovoran. Vrlo konkretno, to smo tražili na tiskovnim konferencijama, to smo tražili i u javnosti, ono što bi trebali biti zaključci, a to je da župan naloži upravnom vijeću prvo da smijeni ravnatelja, zbog kojeg je prvenstveno propao projekt, a drugo da nakon toga razriješi upravno vijeće, koje je kreiralo ovaj problem zajedno sa ravnateljem. Zato mi danas nemamo završen projekt, zato imamo danas neku štetu koju će ovo sve skupo prouzročiti na županijski proračun. Znači, o tome se uopće nije pričalo. O tome nije uopće pričalo ni povjerenstvo. Šta je sa štetom koja će nastati na županijski proračun? Koliko je novaca ukupno potrošeno na nerealizaciju ovog projekta? Koliko će još novaca biti potrošeno? Da li nas čeka tužba izvođača radova? Što piše jasno u ugovoru sa izvođačem radova. Ko će to platiti? Ko će platiti? Građani. Zbog čega? Loš menadžment. Apsolutno, da, loš menadžment. Loš menadžment kojeg treba smijeniti. Ne može biti drugačiji zaključak. Ne mogu biti građani krivi što se njima nešto nameće. Ne mogu. Zato je kriv menadžment. To je to, kraj priča. Evo kolega, 3 minute, ja ću evo samo prije nego što kolega Mafta. Sam bi kratko pokušao odgovoriti kolegi Lambaši. Nekako uvijek kada kolega nešto kaže da sa svoje pozicije da nešto ne razumije previše, onda se sjetim da će tako vjerojatno i opća populacija koja nije involvirana u ovaj projekt, koliko i mi isto tako misliti. Kolega, rekli ste, najviše su izgubili tamo građani i propast će ovog projekta. Oni su gubili svakim danom provođenja ovog projekta. Svakim danom kada je njima bila obustavljena linija, kada im je bila egzistencija ugrožena, a provedbom do kraja ovog projekta bi im bila trajno narušena u odnosu na ono što su prije imali. Dakle, ovim i ovakvim projektom, bez potrebnih izmjena i bez kvalitetnog vođenja projekta, ne bi prosperirali, dakle, građani Lovika. Oni su ovime čak se malo ispasili što je propao. A bilo bi dobro, ono što su svi ustvrdili, da nitko nije protiv projekta, ne ovoga, generalno protiv projekta nije nitko, pa tako ni Ilovčani, ali ovaj je bio problematičan. To moramo svi znati. Ovaj projekt je bio problematičan i to od one 2018. Ono što kolegica, što je kolegica Gabriela, čini mi se, rekla da je su tu neki partikularni interesi. Jesu, da, jesu. Ne Ilovčana ili Ilovčana, nego isto tako ti ljudi iz Lošinja koji vam pričaju isto imaju neke partikularne interese. Ono što je ovo povjerenstvo utvrdilo, što vam piše tu, je da su brodari koji su bili za to, brodar koji je bio prozivan za nekakav interes da remeti projekt, je bio u plusu zbog toga što je bila produžena linija, što su morali voziti za Lošinj. Dakle, nisu imali interes da opstruiraju projekt. Imali su interes da upravo još 2 godine se tamo gradi, da oni mogu imati veći prihod. Samo 100% građana Ilovika je bilo na prosjedu. Sa kolicima su došli i hodalicama, svi su došli ovdje. Nemojte ih više uzimati u usta i vrijeđati. I one koji nas prozivaju za nekakav populizam, što smo zbog 100 glasova na Iloviku to napravili. Kolegice, sram vas može biti. Vi koji jako dobro znate, privatno šuti više, čovječe, trebati već 5 opomena. Kolegice koja osobno znate, privatno, jer je vaš kolega iz klupa, vaš kolega iz stranke, isto kao i ja, isto kao kolega Rinčić, osobno zamoljen da sudjeluje na prosjedu. I znate da nam to ne bilo ugodno, a da smo jedva pristali na to da ovdje izađemo i njima se obratimo, dok je vaš kolega rekao da on, jedini od nas troje koji smo pozvani, neće sudjelovati jer eto stiže Sandra Benčić iz Zagreba da se pridruži. Nemojte me tako gledati, to ste rekli. Dakle, vi sada pokušavate sve okrenuti, lagati. Vi koji ste na prosjedu kada se netko pijan s nekim pijanim potukao, bili voditeljica sa mikrofonom,
i stavili svoju stranku kao organizatora javno. Ja govorim činjenice, imam pravo u svojim minutama govoriti, molim vas da mi malo produžite zbog ovog prekida. Ja molim da ne produžite, nego da se počnete držati poslovnika, zakona, statuta i prisege. Evo ga, ima još 20 sekundi, molio bi kolega da završite. Ja ću sačekati, možete ih 20 sekundi krenuti kad se kolega umiri. Evo, izvolite. Kad se kolega umiri, izvolite. Kompletno. Sasvim dovoljno 20 sekundi, dakle ono što vas svih ovdje uzrujava, zbog čega se to sa ove strane jako svi uznemire kada se spominje nekakva stolica, je to što je zapravo, ono što smo pokušali ukazati, ne smijete spomenuti. Ono što vas stvarno uznemirava nije rječnik, nego ono na što ukazujemo. Pa pokušali smo biti konkretni, pričamo o korupciji. To je jedino moguće okay, objašnjenje kolega, da se ovako ja zakomplicirala ta da... komunikacija, da se neke stvari ne mogu izreći, koji su motivi. U redu je, kolega. Čuli smo tu riječi lagati prije kukavice i kao i kukavice, sve sam to pustio i dopustio da